U Mostaru je održan međunarodni turnir u kuglanju Memorial Vlatko Dado Sutonj. Turnir se održava po četvrti put u organizaciji Kuglačkog kluba Zrinski i Kuglačkog kluba Mostar. Ove godine na turniru sudjeluje trostruki svjetski prvak u kuglanju Nikola Dragaš. Svake godine oko 100 igrača učestvuje na ovom turniru. Turnir je u principu pojedinačnog karaktera, međutim ove godine je upriličena i prijateljska utakmica između kuglačkih klubova Zrinski i Mostar i Medvešćak 1958 iz Zagreba. Turnir su svečano otvorili predsjednik Sportskog saveza grada Mostara Hasan Šišić i predsjednik Sportskog saveza grada Zagreba Nikola Dragaš. Još jednom se pokazala uspješna suradnja dvaju gradova, a cilj je to i nastaviti kako u sportu, tako i u drugim područjima. Mislim da je ovo tek početak razmjene sportista grada Mostara i Zagreba. Znate da je trebao doći Dinamo 11. međutim zbog loših prilika nije mogao doći, ali se nadamo da će ovaj proces nastaviti se kroz druge sportove koje ćemo planirati u ovoj godini. Oduševljen sam sa ovim objektom i vjerujem da pored ovih kuglača koji sada imate u momčadi, da se morate proširiti na mlade, jer to je budućnost ne samo sporta, nego općenito i kuglačkoga i svakog drugog sporta. Ako ne moraju biti svi prvaci, ali mogu zato biti zdravi ljudi koji u budućnosti neće imati velike poteškoća u zdravstvenom smislu. Podsjetimo, turnir se održava u čast Vlatka Dade Sutona, koji je bio dugogodišnji tajnik kuglačkog kluba Zrinski.